U Rečici je predan na uporabu interpretacijski turistički centar Koravlja. To je nastavak aktivnosti društva Zvonu u skupu, čija je želja i ovom pokupskom mjestu u sklopu grada Karlovca potaknuti turističku djelatnost. Vrijednost uređenja prostora je 30.000 kuna, a postav izložbe napravili su djelatnice tog društva, iako na malom prostoru nekadašnje pošte s više mnogima nepoznatih detalja već u startu privlači pozornost. Turistički centar Koravlja u Rečici sa svojim postavom pokazuje koliko su u prošlosti hrvatski krajevi na lijevoj obali Kupe bili zanemarivani i bagatelizirani, vjerojatno su samo povjesničari umjetnosti isticali kako je jedan od nosilaca hrvatske slikarske moderne Ivan Benković rođen 1886. u Rečici i neko vrijeme baš tu živio, da je upravo njemu, kada je otišao u Ameriku, pisao Nikola Tesla da su na Kupi u tom selu bile riječne luke iz zlatnog doba Karlovca. Pa niti u vicu nikada od karlovačkih povjesničara nije se moglo čuti da je u Zamršju rođen zagrebački biskup Salis. U nešto većoj milosti tih povjesničara je grof Janko Drašković, čiji je dvorac u Rečici danas žalosna slika odnosa prema hrvatskoj baštini, točnije ruševina. Danas u milosti nepoznatog kupca tog prostora. Već samim postavom interpretacijskog turističkog centra Rečica, članice djelatnice Zvona u skupu učinile su veliku stvar za taj dio karlovačkog pokuplja, jer su otrgnule zaboravu i ljude i povijest koja je zbog nezatajenog hrvatstva bagatelizirana skoro do današnjih dana. Ta udruga želi ovim projektom biti aktivan sudionik pokretanja turističke djelatnosti u Rečici i Pokupskoj dolini. Zapravo želimo istaknuti da nam je želja da ovaj centar bude jedna središnja točka za umrežavanje svega onoga što u našoj Rečici ima u turističke svrhe. Dakle. I to ujedno i očuvanje materijalne i nematerijalne kulturne baštine. Isto tako da ne stane na ovome kako je sada, nego da se ta turistička ponuda naravno i proširi, da se uključe i neki drugi ponuđači, da ovaj centar bude jedan poticaj za daljnji rast i razvoj. Tematika kojom će se baviti centar za sada, evo, možete vidjeti na ovim interpretacijskim pločama, dakle, gdje se kaže nešto općenito o mjestu Rečica, par riječi o župi, zatim tu je prezentirana jedna priča o grofu Janku Draškoviću i o kojoj ovdje pisao svoju disertaciju. Isto tako o dvorcu Janka Draškovića koji je smješten ovdje u Rečici, pa zatim nešto o pokupskim kućama. Zatim o žitnom putu koji je išao rijekom Kupom, koja je vezana, dakle, uz Rečicu i ovaj kraj, i žitnim lađama koje su se ovdje koristile u svrhu trgovine i prijevoza. Zatim nekoliko riječi o Franji Sali Sevisu, svojevremenom zagrebačkom nadbiskupu koji je rođen u Zamršju. Isto tako o Ivanu Benkoviću, slikaru hrvatske moderne koji je svoje djetinjstvo proveo upravo ovdje u Rečici. Isto tako imamo izluške u vitrinama koji su zapravo namijenjeni, zapravo su promjenjivi, ovisi dakle, što naši mještani mogu ponuditi i izložiti ovdje u ovom centru. Znači posuditi nešto što imaju u svojim kućama, tako da možemo promijeniti postav i pokazati sve blago koje nudi ovaj kraj. U prvoj vitrini imamo, na primjer, izloške iz Kupe koji su izvađeni iz kupskog pijeska. Isto tako, tu je jedan misal stari iz naše župne crkve iz 18. stoljeća. Zatim u središnjoj vitrini imamo umjetničke predmete od fosilnog hrasta, abonosa, što je zapravo jako zanimljivo jer taj hrast je vrlo star, izvađen je iz rijeke Kupe, ispod mulja, ispod dna i datira, dakle, nekoliko tisuća godina prije Krista. U trećoj vitrini također imamo neke alatke s ovog područja koje su se koristile, znači svega pomalo. Tu su naravno i radovi učeničke zadruge Ivančice koji su se uključili u ovu ponudu, znači sa svojim motivima rečičke ruže kao prezentacija ovog kraja. Zatim sudjelovali su u
organizacija artefakta, izradi kartica i djeca iz društva Naša djeca Rečice Zamešje, odnosno iz dječjeg foruma Koravljica. A pri poslovima uređenja, adaptacije prostora sudjelovali su i dobrovoljno vatrogasno društvo Rečica Matica i isto tako i nogometni klub Mladost Rečica. Što se tiče izložaka, naravno uvijek bi pozvali sve mještane da se znači odazovu, da prinesu ovom centru i donesu znači još nekih predmeta koji bi željeli izložiti barem na neko vrijeme u centru. Dakle, cilj nam je zapravo znači umrežavanje turističke ponude ovoga kraja i naravno njezino širenje. Zahvaljujem što ste došli uveličati otvorenje ovog našeg centra i nadamo se da je to jedan mali korak za jednu veliku budućnost ovog našeg kraja. Cilj je turističkog centra u Rečici nadopuniti i turističku ponudu Karlovca. Projekti, dakle, nositelj projekta bio mjesni odbor Rečica u suradnji sa Kudom Rečica, društvom Zvono u Skupu, društvom Naša djeca Rečica Zamršje, školskom učeničkom zadrugom Ivančice, kao što ste čuli, a pomogli su i članovi nogometnog kluba Mladost Rečica i DVD-a Rečica Matica. Opći cilj ovog projekta je, kao što ste također već čuli, obogatiti turističku ponudu Karlovca. Karlovac kao grad ima puno toga za ponuditi, kao i njegova okolica, samo što okolica nažalost malo slabije je zastupljena. Pa smo upravo ovim projektom htjeli doprinijeti turističkom i gospodarskom osnaživanju ruralnog prostora, a naravno i očuvati kulturno i povijesno nasljeđe i baštinu ovoga kraja kroz destinaciju Žitni put i uređenje upravo ovog centra. Kao specifične ciljeve naveli smo dakle stvaranje jedne dodatne turističke ponude koja bi bila znači u sklopu jednog većeg šireg projekta pod nazivom Žitni put. Također prezentirati, odnosno promovirati cjelokupnu turističku ponudu karlovačkog područja koja uključuje dakle i obiteljska poljoprivredna gospodarstva, zatim dakle, sami sadržaj bi se prezentirao i kroz razne izložbe, manifestacije, radionice koje bi se mogle organizirati što na ovom prostoru, što u okolici, u okolom dakle, prostoru samog centra. A isto tako želimo doprinijeti povećanju dolazaka posjetitelja i turista na ovo područje. Kao što znamo, tijekom ljeta, dakle od nekog kasnog proljeća do rane jeseni je turistička sezona u punom jeku, tada najviše turista i dolazi na naše područje. Stoga smo tako u jednu ruku bismo mogli reći podijelili grupu posjetitelja kojima smo namijenili ovaj prostor. Pa tako, znači za vrijeme turističke sezone u dogovoru naravno sa turističkim agencijama kao i turističkim zajednicama grada i županije. Uglavnom smo se orijentirali znači, na poslovne posjetitelje koji dolaze na područje grada, bilo pojedinačno ili grupno organizirani poslovni posjetitelji. Zatim ovaj prostor nadamo se da će pomoći i hotelijerima, odnosno privatnim ponuditeljima smješta i drugih gostiteljskih i turističkih kapaciteta ovog područja, koji će dakle moći svoje goste, bilo individualne ili grupne, poslati ovdje i vidjeti što, tako da mogu vidjeti što Rečica može ponuditi. Također smo se orijentirali i na posjetitelje manifestacija grada, poput Ivanskog kresa, Dana piva, poput obilježavanja rođendana grada Karlovca, sajma vlastelinstva, međunarodne smotre folklora i sl. Dakle, koji također u nekom jednodnevnom izletu mogu posjetiti ovaj prostor. Naravno, tu su i turistički posjetitelji koji će, kada se jednog dana izgradi žitna lađa, ovdje dolaziti dakle, kupom, doploviti iz Karlovca do Rečice i onda također moći posjetiti ovaj prostor. Zatim, nadamo se da ćemo pridobiti i one goste koji kroz Karlovac samo prođu da bi došli do Plitica i Rakovice, odnosno Rastoka. Dakle, da i njih malo skrenemo s puta da dođu i oni ovdje posjetiti ovaj prostor. Također, ovo je znači, prostor koji mogu posjetiti i obitelji s malom djecom, biciklisti, posjetitelji vjerskih događanja i svih drugih manifestacija. A dok izvan sezone, kada dakle malo manje ima turista, uglavnom ćemo biti orijentirani na studente, na učenike osnovnih i srednjih škola,
također na poslovne posjetitelje, ali i na sportske ribolovce, nevladine organizacije, mlade u projektu razmjene mladih. Moći će se naravno i održavati radionice za djecu, za osobe s posebnim potrebama. Dakle, kao što možete vidjeti, stvarno smo centar odlučili prezentirati i namijeniti svim onim skupinama i pojedincima koji žele naučiti nešto o našem kraju. Dakle, ste čuli da je bio prostor stare pošte koji je naravno u ovu svrhu trebalo malo preurediti. Grad Karlovac potiče ruralni razvoj na različite načine. Jedan od njih je i podrška ovakvim projektima. Inače, grad Karlovac podržava sve aktivnosti koje se odvijaju na ruralnom prostoru, a ovo je jedna od takvih aktivnosti. I jako nam je drago da se u ovakvom mjestu skupila jedna masa kritična masa mladih ljudi koje pokreću određene aktivnosti i oživljavaju ruralni prostor. Grad Karlovac je pomogao uređenje ovog prostora, pomagati će i dalje. Želimo vam puno uspjeha u radu, puno posjetitelja i da širite svoje aktivnosti i dalje. Na otvorenje turističkog centra u Rečici stigao je iz Njemačke i Vladimir Majer, rođen u tom pokupskom selu. Srce mi posebno kuca kad mogu vidjeti ovako aktivne ljude u mojoj rodnoj Rečici i tekako je važno promicati svoju kulturu, svoje običaje, to je sve ono što se još nekako premalo čini. Važne su informacije, važno je da dani Ševapčića bi trebali već biti, to svako već promovira, to promoviraju Njemci i najviše, najbolje je naše ono autotonu hranu, naše krpice pečene i sve ono žgance i mlijeko što smo nekad sa hrane, toga ima još premalo promidžbi. Srce mi posebno kuca što sam tu među vama nakon 40 godina. Bio sam tu u okolici, ovako na brzinu. Blagoslivljajući interpretacijski turistički centar u Rečici velečasni Lovro Zaplatić podsjetio je na važnost ovoga dana ne samo radi svečanosti. Danas je Sveti Benedikt, opat evropske kulture i civilizacije i pismenosti. Pa ovo isto spada u jedan civilizacijski iskorak i spada isto tako u pismenost. Da se upoznamo i da druge upoznamo sa našom kulturnom baštinom, onom što smo naslijedili, gdje onaj koji ne poznaje svoje korijene, ne zna ni živjeti sadašnjosti i neće moći izgraditi svoju budućnost. Samo oni koji poznaju svoje korijene. Udruga Zvono u Skupu glavni je nosilac projekta izgradnje korablje i obnove plovnosti Kupe od Karlovca, što će se financirati iz fondova Europske unije. Nakon 47. Tamburaškog festivala mladih Hrvatske bratske zajednice iz Pittsburgha, Sjedinjene države, održanog u Zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, tamburaši su nastavili nastupima diljem Hrvatske. Nastupili su i u karlovačkom naselju Mahičnom. Hrvatska bratska zajednica Sjedinjene države najveća je organizacija hrvatskih iseljenika u svijetu. Njezin je dugogodišnji predsjednik Bernard Duketić, rodom iz okolice Ogulina, spada među najzaslužnije za njezin razvoj i održavanje veza sa starom domovinom. Jedna od najznačajnijih je njezina kulturna aktivnost. U Mahičnom su ih dočekali svim svojim srcem i toplinom rodne grude i pjesmom Škuda. Mladi pjevači i tamburaši Hrvatske bratske zajednice izveli su bogat program hrvatskih pjesama i plesova koje su uvježbali u Sjedinjenim Američkim Državama, čuvajući tako baštinu svojih očeva i djedova. Zanimljivost je i to da mnogi od njih slabo znaju hrvatski, ali pjeva se na hrvatskom jeziku. 16 ensembles participated and played beautiful Croatian music.
sang the songs of our homeland of Croatia and danced the wonderful dances. Dakle, 16 ansambla iz Amerike je nastupilo i zaista to je bilo dirljivo, prekrasno za vidjeti. Koncert je trajao čak 5 sati, čudesno nešto. Naravno, Blesinski je bio rasprodan i uvijek, kao i uvijek do sada na festivalima, tražila se karta više. Članovi kulturno-umjetničkog društva Mahičnog pokazali su svojim gostima što oni izvode i kako za nastupe pripremaju i najmlađe uzraste. Kako su rekli, to je predivan način i primjer kako američki Hrvati čuvaju nacionalnu kulturu. Ovo je nešto što je hvale vrijedno i nikada, kad ovo gledamo, u svijetu se neće pojaviti nešto što će gaziti hrvatsku kulturu. Hrvatska kultura će u svijetu ostati uvijek zapažena, zahvaljujući, dragi prijatelji i iseljenici, vama koji se nalazite i čiji korijeni vuku hrvatsko podrijetlo. Večeras mladi tamburaši Hrvatske bratske zajednice nastupaju u Ogulinu, gdje će im se pridružiti kulturno-umjetničko društvo Sveti Juraj. Rijeka Kupa lijepa je cijelim svojim tokom. Na njezinim su obalama i lijepe djevojke, pa su tadašnji čelni ljudi Hrvatskog radio Karlovca i studija D iz Novog Mesta u Sloveniji prije 15 godina organizirali prvi izbor nazvan Miss Kupe Kolpe u kampu u Vinici, gdje je održan i posljednji, samo kojih stotinjak metara dalje. Na ovogodišnjem izboru Miss Kupe Kolpe u Vinici najljepša je 18-godišnja Slovenka Maja Stegne iz tog pograničnog mjesta susjedne države, dok je Miss fotogeničnosti 21-godišnja dugoreška studentica Marija Halovanić. Miss Kupa Kupe 2013 pa je Maja Stegne! Tako je ljepota s obala rijeke Kupe, što je Slovenci zovu Kolpa, dobila 15. po redu pobjednicu, najljepšu slovensku srednjoškolku Maju Stegne iz Vinice. Takvo jedinstveno mišljenje imao je 10-članiji ocjenjivački sud, ispred kojeg je prošetalo 4 puta svi 9 sudionica ovog pokupskog natjecanja u ljepoti Slovenki i Hrvatica. Najprije čestitke, Miss Kolpe Kupe, pa da uprašam, kaj ti po meni ta naziv? Ne, pa mislim, hvala sve kad smo navijali. Svima puno hvala koji su navijali za mene, puno hvala ljudima da sam najljepša, najbolja, zaista izvrsno, ja ne znam što bi rekla. Jedinstveno je bilo i mišljenje ocjenjivačkog suda kojega su činili uglednici kulturnog, gospodarskog i političkog života ovoga dijela Pokupske doline i Slovenije i Hrvatske, čija je državna granica Kupa, kada su za mis fotogeničnosti proglasili dugorešanku Mariju Halovanić. Gospodični u zeleni obleki, čestitke Marija. Bravo Marija. Bravo. Hvala Dražene. Ekipa u kući je bila odlična, super. Znači prvi put si se tako odlučila? Zašto? Zašto si se odlučila? Sestra me prijavila. Samo mi je od sredu nazvala, javila: Marija, ideš u subotu u Sloveniju. Kakvi su Marijini planovi za budućnost? Sada, završi školovanje, upisat ćeš jedan faks, a dalje ćemo vidjeti. Bravo, Srpila. Tudi ti prejmeš VIP karto za festival, za najbolj seksi festival Schengen Fest,
ki bo prav tukaj na tem prizorišču. Prva pratelja Miss Kolpe Kupe 2013. je Sibila Delić, a druga pratelja Aleksandra Gliha, obje su iz Vinice. Ovi tradicionalni izbori ljepote održavaju se naizmjenco u Sloveniji i Hrvatskoj. Tako će iduće biti u našoj zemlji na Kupi u Kasunima u općini Bosiljevo. Oh,